Želim vam dobrodošlicu od 10. put jubilarni. Znači, ovo je naša 10. izložba u fotogaleriji. Ovaj put imam zaista, evo, ja ću reći, veliko zadovoljstvo, ne samo zbog čovjeka koji je ovdje sa mnom, koji potječe iz jedne velike sisačke obitelji i fotografske obitelji, nego i zato što smo, evo, uspjeli smo napraviti ovdje jednu retrospektivu Siska od 1920. otprilike, je li tako, evo, do današnjih dana. Pa evo, vidi se da je izloženo je od 20., 30. do 40. godina prošlog stoljeća fotografije koje su nastale bilo u studiju, bilo negdje na terenu ili na sportskom terenu. Tako da ta ljubav je prešla i na mene sa mog djede i do današnjih dana. Isto tako i tu ljubav po prilici su i moja kćer i moj sin. Pretežno su se bavili obiteljskom fotografijom. I ja bih vam još zaželio ugodan provod malo ovdje, malo da si zamezimo, popijemo, popričamo i pogledati fotografije, naravno. Hvala vam lijepo. Eto. To je fantastično. Hvala.